bez obzira na sve stvarno biraju najteže puteve za kretanje. U stvari, on te puteve koriste da i niko ne vidi i često puta dođe u situaciju da sami njihovi životi ugroženi i po cijene života one nastavljaju dalje. Što ja svjedočim svakodnevno jeste to su zaista velike muke tih ljudi. Zamislite koliko neko mora biti očajan da sa djetetom u naručju, djetetom starim svega 9 mjeseci, usudi se krenuti preko jedne tako opasne rijeke. Dakle, to dovoljno govori o ozbiljnosti situacije. Ovo, nažalost, nisu prve žrtve, dakle, riječ je o nekoliko desetina žrtava koje se nalaze samo na području od Bratunca do Bijeljine, zatim isto to područje na području Republike Srbije. Možemo se sjetiti jedne situacije prije 3 godine kad je bilo na Plješevici, kad su nam rekli da zvali su nas, znači policajci sa državne granične službe, izačići i onda su rekli, kaže, imamo upalo je 12 migranata u jamu. Kad smo spašavali, znači tokom zime, gdje smo nailazili zvaro na jedne kritične situacije gdje su oni bili promrzli, a kad naiđete na promrzlog čovjeka kojeg, znači nije to više hladnoće, on plače od bole, znate, što mu je hladno. Kad su oni počeli dolaziti, kad smo vidjeli kuda sve idu, kako idu, upućivali smo i one opasnosti na kretanje kroz minsko-eksplozivna područja, znači pogotovo u reonu Plješevice, Bugara i tako dalje, da smo dobili jednu komičnu situaciju, da su oni to slikali i kažemo zašto slikati to? Pa dobro, kaže, sad znamo gdje nema policije. To je još jedan od rezultata politike zatvorenih granica. Ukoliko zatvorite granice, imat ćete krijumčare, kriminal i žrtve.